To su godine, desetljeća u kojima se ovdje među ovim zidovima odvijala životna drama obitelji poznatih knjižara s kojima dijelim isto prezime. Stjepan Kugli, osoba od velikog značaja za hrvatsko nakladništvo i knjižarstvo, osnivač kultne zagrebačke knjižare Kugli, inspirirao je Rozi Kugli i tako su nastali Tragovi u vremenu. Knjiga je to o povijesti i kulturnoj baštini grada Zagreba s naglaskom na ulogu ove knjižare, čiju nekadašnju lokaciju na Ilici 30 mnogi stariji Zagrepčani i dalje nazivaju kod Kuglija. Zapravo predstavljam čovjeka s kojim nosim isto prezime i prema kojem me veže ista ljubav prema knjigama, ljubav prema gradu Zagrebu. Povijest i dokumenti nažalost ne otkrivaju kakvi su ljudi bili tada, ne otkrivaju nam ništa o njima, o njihovim strahovima, željama, čežnjama, nadanjima, tako da sam ja iz dostupnih izvora uzela činjenice, a izmaštala sve ono što sam mislila da je moglo biti, da je Stjepan Kugli bio jedan vrijedan, topao obiteljski čovjek koji je doista došao i oplemenio je naš grad Zagreb knjižarom i knjigama. Knjižara Kugli bila je sinonim za kulturna događanja krajem 19. i tijekom 20. stoljeća. Koliko je bila značajna pokazuje podatak o više od 3000 izdanih naslova i 1500 književnih kompozicija. Po čemu je to Stjepan Kugli bio drugačiji od svojih suvremenika? Po tome što se nije bojao riskirati, što je pratio trendove, što je išao u korak sa Europom. Prihvaćao je dobre savjete i kad mu je njegova supruga sugerirala da objave kuharicu, on se upustio u taj, tada, rekla bih, malo rizični poduhvat, zato što je nailazio na podsmijehe kao kuharica, šta će nekom kuharica. No, međutim, kuharica Marije Kumičić polučila je za to vrijeme ogroman uspjeh i to ga je na neki način i ohrabrilo da se upusti u izdavanja i nekakvih časopisa. Znao je koliko je omiljena recimo Pariška moda, zatim časopisi za dom i glazbu, također i dječji časopisi. Sjećali se legendarne knjižare Kugli, pitali smo još jednu zagrebačku legendu. Pa Kugli je bil nekad kultna knjižara, Ilica 30, to se naravno znalo. Šta god je trebalo u vezi sa ne samo knjigama, nego i kancelarijskim materijalom, školskim potrepštinama i tako dalje, to se znalo u Kugliju ima. Znači. A smatramo da su recimo takve ikone zagrebačke, kojih je bilo puno u Zagrebu, trebala jednostavno biti podržana i od grada i od gradonačelnika, međutim to nažalost nije bilo tako. Baš zato je dobro što neke nove generacije unutar korica ove knjige mogu otkriti komadiće skrivene zagrebačke povijesti i saznati o ljudima koji su u neko prošlo doba ostavili važan trag u ovom gradu. Proučavala sam razne izvore, saznala sam jako puno o našem gradu, o tome kako se grad zapravo izgrađivao, jako puno o kulturi, o ljudima koji su došli u grad Zagreb, koji su ga oplemenili svojim vizijama, svojim idejama. I doista mi je drago da sam zapravo jedan dio povijesti otrgnula zaboravu.